Ove subote u Motovunu počinje Organum Histrije, međunarodni festival posvećen orguljskoj glazbi u Istri. Ovogodišnje 23. izdanje svečano otvara ansambl La Rosignol iz Italije sa koncertom L'amor mi fa cantar. Jedni tim mladih glazbenika, kao i svake godine, pripremio je bogati program. Na repertoaru su djela koja se rijetko mogu čuti na našim prostorima, a izvode ih renomirani glazbenici iz Hrvatske, Italije, Slovenije i Španjolske. Nakon Motovuna, festival seli u Buja. kolovoza, gdje će nam se predstaviti španjolski orguljaš s ruskom adresom Daniel Salvador, i on će predstaviti jedan španjolski barokni repertoar pod nazivom El Silio del Oro Español. 31.8. odlazimo u Sveti Lovreć Pazenatički, gdje će svirati ljubljanska orguljašica Renata Bauer, i ona dolazi s ovako jednim zanimljivim talijanskim baroknim, ali i suvremenim repertoarom, i svirat će koncert pod nazivom La Frescobalda. 1. rujna koncert je opet u Motovunu, u crkvi Madonna dei Servi, gdje će Elena Roca i Krešimir Klarić izvesti nesvakidašnji repertoar pod nazivom Budi hvaljeno po sve vrime. Završni će se koncert održati 2. rujna u Pulskoj katedrali. Dolazi nam jedan veliki ansambl, a to su oratorijski zbor Crkve Svetog Marka iz Zagreba, Cantores Santi Marci, festivalski komorni orkestar i festivalski ansambl mladih istarskih glazbenika Organum Histrije. Oni će izvesti program pod nazivom Mozart and Company. Radi se o glazbi od ranog srednjeg vijeka pa sve do ovih dana, do živućih skladatelja. Program je raznolik, ne samo po raznolikim stilovima koji se izvode, ali evo i po raznolikim ansamblima. Imamo solističke koncerte, komorne koncerte, imamo jedan koncert kojeg sačinjava veliki aparat sa zborom i orkestrom. Cilj projekta Organum Histrije je zaštita orguljske glazbe u Istri, kao i revitalizacija povijesnih instrumenata. U sklopu projekta restaurirano je nekoliko instrumenata, od kojih su zapravo tri bitna povijesna instrumenta iz razdoblja 18. stoljeća, a pripadaju venecijansko-dalmatinskoj orguljskoj školi, odnosno tradiciji orguljarstva. To su orgulje u Svetom Lovreću Pazenatičkom iz 1735. Njih je izgradio znameniti Petar Nakić, venecijanski orguljar, ali hrvatskog porijekla iz okolice Šibenika. To su zapravo jedine preostale funkcionalne orgulje tog graditelja u Istri, i imamo dva instrumenta njegovog slavnog učenika Gaetana Kalida iz 1791. godine u župnoj crkvi Svetog Servola u Bujama i 1797. godine u Motovunu. U sklopu festivala organizirani su i stručni obilasci povijesnih orgulja, a cilj je, kažu organizatori, da takve ture postanu redovni dio kulturno-turističke ponude Istre.